Hvala predsjedniče. Povod za današnju raspravu je eskalacija krize u istočnoj Ukrajini. Ne treba mnogo mašte da se shvati o čemu se tu radi. Vidjeli smo to 90-ih godina u politici Slobodana Miloševića, a i prije 30-ih godina u Europi. Svi smo znali kako će Rusi reagirati na Krimu. No anšlus Krima se dogodio i bili smo samo zgroženi promatrači. Ne možemo se isto priuštiti u istočnoj Ukrajini. Odgovor nije u podupiranju desnog centra jer Rusija organizira tamo neki ruski sektor. Odgovor nije u divizijama nego u diplomaciji i onom što Europska unija može ponuditi. Ekonomsku pomoć i korištenje novca kojim raspolažemo da se pomogne demokraciji i Ukrajini. Odgovor nije u progonu komunista na zapadu niti desničara na istoku. Konačno, Rusija nije komunistička zemlja, definitivno. Odgovor je u sankcijama diktatoru koje nešto znače. To košta, ali vrijedi. Ne smijemo si priuštiti da pomoć Ukrajini bude ucjena, nego moramo spriječiti daljnju propast društva. Inače će ruski pritisci dati željeni utisak.